Samo se zvali smo, ali kad on tako. Znači, daj češće. Marko! Da, prva sa levo. Prva levo. Ja imam brajku, ebeš. Ebeš. Ništa se jedan. Da vidimo da vidimo ove što najbolje treba pogledati, samo gdje se čita, znači tamo sad, da ne brzo, dalje se čita. Danilo, odnesi ovo nam. Vesna, čekaj me. Uvojila se. Brava mi je na urgentnom operisu. Brava mi je na operisu na petu. Što je završio? Šta su tam? Znate prednosti. Oklanjate se, idete gore na svoje mjesto. Oni ostaju i sve.
nama nebo samo. Anđeli se dive, danas vašoj sreći, nitko na tom svijetu nije od vas veći. Duše su vam čiste, krasne kao zora, kada sva u zlatu svane iza gora. Mirišu vam duše, ko cvijeta po maju, pune su vam Boga, mirišu po raju. Blaženstva i sreće, vi ste stanak mio, skuplje su vam duše, nego svijet taj cio. Očuvajte, djeco, svoje krasne duše, ne dajte da grijeh i dušmani ruše. Sjećajte se uvek ovog krasnog dana, kad u vašoj duši pala rajska mana. O sretnici mali, mi vam čestitamo, čestita vam danas, s nama nebo samo. Danas meni zora sretni danak jasno, danak slatke sreće i najvećeg slavlja. Danas mi sunce žarče lice zlati, danas mene anđeo Bogu vole prati. Danas meni se dašće tako burno tuče, danas meni Isusu želja žađe vuče. Danas moja duša prav će postati bijeli, danas neka kriče, samo svijete čini. On k nama dolazi u bijelom plaštu gostije, da u nama se nastavi i dobro sjeme posije. On svima redom prilazi da sve božanstvom napuni, da za zrno ljubavi već tu na zemlji oko. Jer on je Janje razmeni, oglasa, oblažuje, ko žudi vjetne izbore, u stazom spasa putuje, ko lice svoje naslanja na rame Boga jakoga, ko sreću svoju plaže u srce Boga. Na najlepši dan života dižem neku ruke svoje i blagoslov zovem Božina roditelje mile moji. Oče majka na taj dana, pričesti mi prve svet, na taj dana prepun sunce za vas povek ne budete. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Predragi u Kristu, dragi prvopričesnici, dragi bijeli anđeli, draga anđeoska četvrt, draga djeco, draga i roditelji, i kumovi i bližnji naših prvopričesnika, ljubav i dobrota Božja okupili su nas danas na ovom svetom mjestu, da zajednički molimo, pjevamo i zahvaljujemo. Danas u središtu naše pažnje su ova draga i lijepa i dobra djeca, koja će prvi puta pristupiti Isusovom oltaru, prvi put se sjediniti s Isusom po sakramentu svete pričesti. To je za njih, to je za njihove roditelje i bližnje, to je za cijelu zajednicu, velik, svečan i radosni dan. A sada na početku stanimo pred Boga kakvi jesmo, iskreno od srca pokajimo se za svoje grijehe. Evo, ako želimo posebno bližnje od prvopričesnika, možemo naprijed i kroz sredinu crkve stati, dakle, pa im biti bliže, ali već prema dolje. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagreši vrlo mnogo,
nikad ne obavijetama zablude, već da uvijek svijetlimo istinom. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Poslušajmo riječ Božju. Čitanje prve knjige o kraljevima. U one dane reče Gospodin Iliju: Pomaži Eliseja, sina Šafatova iz Abel Mehole, za proroka namjesto sebe. Ilija ode odande i nađe Eliseja, sina Šafatova, gdje ore. Pred njim 12 jarmova, sam bijaše po 12. Ilija priđe k njemu i baci na njih svoj plašt. On ostavi volove i potrča za Ilijom i reče: Dopusti mi da zagrlim svoga oca i majku, pa ću poći za tobom. Ilija mu odgovori: Idi, vrati se, ja sam svoje učinio. On ode, uze jaram volova i žrtvova ih. Volujskim jarom skuha meso i dade ga ljudima da jedu. Zatim ustade i pođe za Ilijom da ga poslušuje. Riječ je Gospodnja. Za slobodu nas Krist oslobodi. Držite se, dakle,
I ne dajte se ponovno u jaram ropstva. Doista, vi ste, braćo, na slobodu pozvani. Samo neka ta sloboda ne bude izlikom tijelu, nego ljubavlju služite jedni drugima. Ta sav je zakon ispunjen u jedinoj riječi, u ovoj: ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. Ako li pak jedni druge grizete i glođete, pazite da jedni druge ne proždrete. Hoću reći, po duhu živite, pa nećete ugađati požudi tijela. Jer tijelo žudi protiv duha, a duh protiv tijela. Doista, to se jedno drugom protivi, da ne činite što hoćete. Ali, ako vas duh vodi, niste pozvani. Riječ je Gospod. I posla glasnike pred sobom. Oni odoše i uđoše u neko samarijsko selo da mu priprave mjesto, no ondje ga ne primiše jer je bio na putu u Jeruzalem. Kada to vidješe učenici, Jakov i Ivan rekoše: Gospodine, hoćeš li da kažemo neka oganj siđe s neba i uništi? No on se okrenu i prekori i odoše u drugo selo. Dok su išli putom, reče mu netko: za tobom ću, kamo god ti pošao. Reče mu Isus: lisice imaju jazmine, ptice nebeske gnjezdo, a sin čovječi nema gdje bi glavu naslonio. Drugom mu nekom reče: pođi za mnom, a on će mu: dopusti mi da prije odem i pokopam oca. Reče mu: pusti, neka mrtvi pokapaju svoje mrtve, a ti idi i navješćuj kraljestvo Božje. I neki drugi reče: za tobom ću, Gospodine, ali dopusti mi da se prije oprostim sa svojim ukućanima. Reče mu Isus: nitko ko stavi ruku na plug pa se obazire natrag, nije prikladan za kraljestvo Božje. Riječ je Gospodnja. Predragi u Kristu, draga braćo i sestre, dragi prvopričesnici, dragi roditelji i bližnji naših prvopričesnika, uvijek je dan prve svete pričesti svečan, drag, lijep i mio dan. Zato što su u središtu pažnje oni najljepši, oni najbolji, nevini, dragi, pripravljeni po sakramenat svete pričesti, po sakramentu svete ispovjedi, poučeni u istinama kršćanske vjere, to su naša djeca, naši ovogodišnji prvopričesnici. Draga djeco, dragi prvopričesnici, vi ste se lijepo i dobro pripremili za prvu svetu pričest. Jako sam zadovoljan. Znanje imate dobro. Znam da i u srcu imate vjeru. Ovo je za vas lijep, svečan i veliki dan. Nemojte ga nikad zaboraviti. Idite rado na svetu misu, na vjeronauk.
Poštujte svoje roditelje, nastavnike. Nastojite i u školi i u crkvi naučiti i prihvatiti ono što je dobro. Vjeronauk upravo želi to u djeci učiniti. Da znaju razlikovati dobro od zla i uvijek pristajati uz dobro. Dragi roditelji prvopričesnika, u ime cijele zajednice i u ime svoje ime čestitam vam. Danas budite silno Bogu zahvalni što vam je darovao ovako dobru, lijepu, pametnu i zdravu djecu. To je Božji dar. Učinili ste mudru i dobru i korisnu odluku za svoje dijete, omogućivši mu da primi vjerski odgoj. Svi roditelji svojoj djeci žele dobro. I žele da budu dobra i pametna i zdrava. Svi to žele, ali svi u tome uspijevaju. Čovjek zna da nije svemoćan. Danas više nego ikad teško je odgojiti dijete dobro, pošteno čovjeka. Utjecaj sredine, okoline, televizije. Ima tih utjecaja gdje je razorno na duhovni život djeteta. I kako će roditelj sam odgojiti? Morao bi biti i roditelj, i psiholog, i sociolog, i pedagog. Kako to stupiti u roditelju koji ima puno posla, koji mora puno raditi da bi zaradio za kruh svagdašnji? Sa saveznika i prijatelja, pedagoga i psihologa svojoj djeci izabrali ste Isusa. Pokajati se neće. O tome svjedoče milijarde i stoljeća. Biće vam jednog dana jako zahvalni što ste im omogućili da Isusa upoznaju i zavole. Neki dan mi je rekao jedan mladić, u susretu sa svećenikom, kažem, ja časti nisam nikad dolazio u susret sa crkvom, svećenikom, znate, moji roditelji su mislili kad sam ja bio dijete da mi to ne treba. Sve su mi dali, imao sam i jedinac sam, imao sam i za obući i svega više nego druga djeca i sve mi je pričao kad sam bio u vojsci, slali su mi najviše novaca, imao sam od vojnika najviše. I mislili su da su mi sve dali, ali ja se osjećam jako siromašno. Sad kao da u ovim godinama nama ne uspijevam pronaći duhovne vrijednosti Boga, crkvu, a tako bi volio da su mi kao djetetu omogućili da upoznam vrijednosti Boga, crkvu, kao taj, spomenuo je neke prijatelje koje poznaju, koji idu u crkvu, koji vjeruju i za koje vidi da su sretni i ispunjeni. Draga braćo i sestre, svi se veselimo i radujemo ovom danu. Ovoj djeci preporučujem njih i njihove roditelje i bližnje u molitvi. Draga djeco, danas posebno molite kod ove svete mise za svoje drage i dobre roditelje koji se muče i žrtvuju da bi vas podigli u dobre, zdrave i pametne ljude. Molite i za svoje bake i djede, oni vas jako puno vole, oni su vaši stari roditelji, vaše kumove, bližnje. Za mene kao svog krupnika, vaša je danas molitva posebno vrijedna i draga pred Bogom. Oni su najbolje propovjedi, ono što osjećamo u srcu, vjera, zanos, zahvalnost, neka nam propovjeda. Amen. A sada će djeca obnoviti krstna obećanja. Mi ćemo pratiti. Oni su sad već poučeni. Naime, njihovom krštenju su roditelji kumovi govorili da vjeruju.
sami reći vjerujem. Prvo odreći se zla, a onda ispovjediti vjeru. Idemo. Dodajte jedno. Draga djeca, vi ćete sada prvo se odreći zla, grijeha, a onda ispovjediti vjeru u trojedinoga Boga. Na vašem krštenju su roditelji i umovi govorili namjesto vas. Bili ste mali. A sada ono što su oni rekli na krštenju, vjerujem, to ćete vi reći. Vaši roditelji su sada zahvalni i sretni. Kad su vas donijeli, bili ste male bebe. I oni su namjesto vas govorili, a sada vi svojim ustima i svojim srcem možete reći ono što su oni namjesto vas kod svetog krštenja. Stoga vas pitam, odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričem. Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričem. Odričete li se sotone začetnika i vođe grijeha? Odričem. A vjerujete li u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Otcu? Vjerujem. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. To je naša vjera. To je vjera crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu Gospodinu našemu. Amen. Sada možete ugasiti svijeće i prvo pričesnica molit će molitvu vjere. Pomolimo se. Isus Kristi, kruh života koji je s neba sišao. Kriste, potakne svojom milošću na češće primanje živog kruha. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Blagujući Kristovo tijelo, primamo živoga Boga. Daj Isuse da postanemo kruh za druge ljude. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Kruh nas hrani i jača. Isuse, potakni se vjernike na čvršću vezu s tobom, da tako jača vjera i nas djece. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Jelo povezuje ljude i okuplja ih u zajedništvo. Sve nas, Gospodine, koji blagujemo tvoje tijelo, okupi u zajednici pričasnika, molimo te. Gospodine, usliši nas. Tvoju prisutnost, Isuse, prepoznajemo i preko naših roditelja. Primi našu zahvalnost za njih, za svu toplinu i brigu, radost i ljepotu života koju si nam po njima udijelio. Ispuni ih još većim snagom i mudrošću, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ove izrečene molitve i one neizrečene prisutne u našim srcima ti primi vječni Oče. Posebno za ove naše drage prvopričesnice, a njihova imena, draga i lijepa, su sljedeća. Ivana Korina, Dejan Farkaš, Kristina Farkaš, Monika Barak, Katarina Braunštajn, Matija Braunštajn, Marko Sol, Vanja Filipović, Andreja Ivanković, Zoran Štefanović, Dajana Šarić, Ljiljana Škrimanj, Vajda Nataša, Vajda Nebojš. Ti koji vidiš i sve znaš, usliši, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.
svemogući vječni Bože po Kristu, našem Gospodinu. Njegovo je divno tijelo, što smo po vasmenom odvajstvu od grija i jarma smrti pozvani na milost. Rod smo izabrani kraljevsko svećenstvo, sveti puk narod tebi istečen, da posvuda navještamo tvoja silna djela, jer si nas istame pozvao u svoje divno svjetlo. Iz toga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Da nam postanu tijelo i Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao nam u zekru, ne bi zahvali, razlomi i tada učenicima svojim govore. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako što večera uze i kalaš ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalaš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i skrsnuća Tvoga Sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širog svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom i biskupima našim Marinom i Đurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća
i svih koji preminušu u tvom smilovanju ti vedi svijetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, tvome Sinu. O Hristu i s Hristom i u Hristu, tebi Bogu svemogućemu, jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskom naukom poučeni, usuđujemo se nego govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, da im milostivo mir naše dane, da s pomoću Boga milosti budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć njegove. Gospodine Isuse Hriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas sa svima vama. I s duhom tvojim. Užite znak mira i jedinstva.
za vas je došao svečani drag trenutak prve svete priče. Radosni i ponosni što pristupate Isusu, postavite se za svetu pričest, a svi drugi sjedimo, pa ćemo naravno biti pričesti.
to sam obećan, poslušam ću biti svima, upored ću ti biti svoj samo Isus, da mi ljubi svima da mi javi. Da ti treba moliti, dao sjajnu cvijeću, Isusu sam sasvim tiho govorila takve riječi, ostavit ga nikad neću. Bit ću takav da me ljubi i činit ću što on traži, jer jedino on može na srcu mane blaži i jedina riječ njegova moju dušu diži snaži. Čini dušu čistom čudom, nebeskom je hljeb i hrana, da uzmogne vas za tebi milim svetim stanom. A kad jednom dođe vrijeme, na tvoj zemlji sve mine, duši poder poleti, gore tebi u visini. Kako sretan stvarno ovi dani, najsvetiji u životu, jer u srcu Bog si naći danas u mom srcu. Visoki goste, kralju, građano pozdravite u srdašću svom, žarko moliš da srce moje milo bude tvoj nebeski dom. U ovom dragom trenutak srce pliva u sreći, još nešto Isuse dragi, imali bismo ti reći. Da nije bilo majke i dobrog pobožnog tate, ne bismo Isuse dobri nikad znali za te. Što našim dušama treba, oni su dobro znali. Hvala vam, očevi i majke, što ste nam Isusa dali. Pomolimo se. Gospodine, žrtva koju smo primili i primljene na svoja, da uvijek postanemo u tvojoj ljubavi, donosimo plodu postojanosti. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Poslušajmo župne obavijesti svete pričesti. Vidite, kad čovjek ostari ove bake koje su iza vas išle na svetu pričest. Jedan od najljepših dana u životu je prva sveta pričest, to vam mogu potvrditi. Pamtite ovaj dan. Ostanite tako dobri i poslušni prema svojim roditeljima i sve ono čemu smo pričali nevjerovatno. Dragi roditelji i bližnji naših prvopričesnika, još jednom vam čestitam. Imate puno razloga biti radosni i puno Bogu zahvalni. Imate veliko bogatstvo. Znate, ljudi misle da imaju bogatstvo kad imaju veliku kuću. Auto, puno novac. Sve to može i moljac, i rđa, i poplava uništiti. I na kraju ne može ispuniti čovjekovo srce i dušu. Čuvajte ovo bogatstvo koje vam je Bog dao. Bogatstvo života. I vidite kad ste darovali svojoj djeci život. Znate što ste učili? Nastavili ste Božje stvaralačko djelo. Sada i zamislite blagoslova, djeco zajedničko fotografiranje, onda pojedinačno fotografiranje, onda djeco prvo pričesnika se slikate u dvoranu, zajedno vaši roditelji i svi. Ima u dvorani i pred dvoranom mjesta da se malo počestimo. I prvo pričesnicima čestitamo, a slike i kasete kod fotografa iduće nedelje ćete moći koji žele kasetu, nek se odmah prijave da znaju kako snimiti i slike kako fotograf će to složiti lijepo kao što i uvijek to čini. Nek nas prati Božji blagoslov. Gospodin sa
Gledaj, kako je, ja stavim ruku. Dobro. Ja moram sad kad mi to malo požići. Ej, drago. Ana, svidjela ima. Ajde, Franjo. Tamo kaži kod crkve. Hoću da kupim ljubicu Svetog Antuna. Kaži to. Ako otkuđe